U sedmom zadatku potrebno je snimiti odzive nepobuđenog RLC kruga, to znači da je ulazni napon jednak nuli. Ako nema pobude onda da snimimo bilo kakvu prijelaznu pojavu, onda neki početni uvjeti moraju egzistirati u sustavu. U ovom slučaju zadano je da je početni napon na kondenzatoru UCU0 jednak 5 V. I dodatno se postavlja pitanje kako bi namjestili početni iznos struje u strujnom krugu. Pa idemo vidjeti. Dakle, za postizanje ulaznog napona 0 možete maknuti ove žice ili upisati sve vrijednosti 0 u ovim blokovima step. A kako namjestiti početne vrijednosti? Početne vrijednosti se inače namještaju uvijek na izlazima integratora. Dakle, UC napon na kondenzatoru se nalazi na ovom tu mjestu, te početnu njegovu vrijednost se namješta na pripadnom integratoru. Dakle, kad kliknete na integrator dvostrukim klikom, imate vrijednost initial condition, odnosno početni uvjet, i tu je zadano da početni napon mora biti 5 V. Upišemo vrijednost 5. Tu su još neke opcije koje ćemo razmatrati u nekakvim idućim vježbama. Za sad ih ignorirajte. Stisnemo OK. Kako bi još namjestili početnu vrijednost struje? Struja je vezana, vidite, osciloskop je ovdje. I struja je, dakle, preko koeficijenta C, što je kapacitet kondenzatora, vezana na ovaj integrator. Dakle, ako hoćemo namjestiti da je, recimo, početna vrijednost struje 1 amper, znači ako ovdje želimo vidjeti 1 amper na početku, onda tu vrijednost, znači, treba podijeliti sa ovim C-om, upisati ju na ovo tu mjesto. Tako da će ta vrijednost, kad se pomnoži ovdje sa C, postati jednaka 1 amper. Dakle, ova tu početna vrijednost je prema ovoj diferencijalnoj jednadžbi zapravo proporcionalna struji u strujnom krugu. Mi ćemo je ostaviti ovdje na nuli za sad. Ajmo pokrenuti najprije ovu simulaciju uz 5 V. Možemo i vratiti da vidimo prijelaznu pojavu, onu originalnu, dakle samo na T-SIM. Još jedan put ponoviti simulaciju. U command window ćete dobivati warning ako imate neke nespojene blokove, to su ovi narančasti warningsi. Dakle, nije inače dobro ako radite, vidjet ćete kasnije, unutar nekakvih skripti ili funkcija simulacije, nije dobro da imate ove stvari odspojene, nego se to rješava konfiguracijom određenih blokova. No, za ove brzinske potrebe snimanja je i to dobro. Da vidimo izgled napona. Dakle, vidi se da je početna vrijednost 5 V. Žutu liniju sad vidimo, vidimo i ovu ljubičastu. I prijelazna pojava se iz titra otprilike u isto vrijeme kao i do sadašnji odziv. Isto tako zanimljivo je da se ovaj minimum postiže opet otprilike za 4 milisekunde. Dakle, ovaj tu odziv je odziv, takozvani slobodni odziv, odnosno odziv nepobuđenog sustava uz neke početne uvjete. Zašto je ovaj ljubičasti signal cijelo vrijeme na nuli? Pa ulaz u prijenosnu funkciju je 0, prema tome izlaz prijenosne funkcije je također 0. I tu se sad prvi put vidi nedostatak modeliranja sustava sa prijenosnom funkcijom, jer po definiciji prijenosna funkcija je omjer Laplaceove transformacije izlazne veličine i Laplaceove transformacije ulazne veličine uz početne uvjete jednake 0. Dakle, ako imate početne uvjete koji su različiti od 0, onda to ne možete modelirati blokom prijenosne funkcije. I tu se onda vidi prednost modeliranja korištenjem temeljnih blokova, to su integrator, množenje s konstantom ili gain i sumator. Još jedna
simulacija, recimo da početni uvjet ovog integratora vratimo na nulu. Samo da se uvjerite, ako pokrenete sad simulaciju, dobit ćemo naravno ravne crte, jer nema nikakve pobude, niti početnih uvjeta. Dakle, i napon, i struja će biti, ostaće na nuli. I ajmo sad namjestiti, recimo, početni uvjet struje, nek bude 1 amper. Dakle, tu smo rekli, ako hoćemo 1 amper, još treba podijeliti sa vrijednošću kapaciteta kondenzatora. Pa sam tu napisao 1 kroz C. Ako sad napravimo nekakvu simulaciju, odziv struje, vidite da kreće od 1 amper, lagano se istitrava i vraća natrag na nulu. A što se događa s naponom? Pa uz taj početni iznos struje vidljivo je da se kondenzator, izlazni, znači nabio na nekakav napon koji je krenuo od nule, jer je početni uvjet postavljen na nulu, dosegao je skoro 10 V, nešto manje, i opet se vrijednost vratila natrag na iznos nula. Odnosno, tu je u ovoj simulaciji približno nula. U ovom dijelu zadatka, dakle, smo sve objasnili, pa ćemo s tim završiti. Ostaje nam još opcionalni osmi zadatak.